zaključak svega što smo večeras čuli, vidjeli i doživjeli, kao svojevrsna točka na i. Počujmo čovjeka kojem iskreno vjerujemo, čovjeka kojeg s razlogom poštujemo, čovjeka predvodnika, čovjeka pobjednika, kapetana duge i sigurne plovidbe, nepotopivog HDZ-ovog broda, doktora Ivu Sanadera. Dame i gospodo, došli smo u Dubrovnik na mini sabor 10. izborne jedinice da poručimo našim političkim suparnicima u Hrvatskoj: idemo po drugu uzastopnu pobjedu za državne izbore za Hrvatski sabor. Do tog puta još je nešto više od mjesec dana i zato vas sve skupa pozivam. Ne smijemo propustiti ništa što treba učiniti da svim hrvatskim biračima, bili oni naši tradicionalni birači, bili oni birači, što reče Luka malo prije, centra ili desnice, ali svim dobronamjernim hrvatskim ljudima kažimo: dragi prijatelji, dame i gospodo, ima u Hrvatskoj 100 i nekoliko političkih stranaka. Od toga je samo jedna od hrvatske samostalnosti do danas pobjeđivala na izborima 90., 92., 95. i 2003. Na 5 parlamentarnih izbora pobjedili smo 4, a na još idućim očekujemo i 5. pobjedu. Biće to jubilarna parlamentarna pobjeda Hrvatske demokratske zajednice. I ponudite im odmah razloge. I ponudit ćemo im razloge. Danas su me novinari pitali u Konavlima kako ocjenjujem, navodno SDP imao neki skup u Vinkovcima, i gdje su prezentirali svoj program. I iz onoga, ja to nisam vidio danas, ali ono što sam neki dan vidio na internetu, dolazim u napast da od svakog od vas tražim da skine s interneta, oni koji imaju doma internet nek to učine, koji nemaju nek posude od susjeda, taj program, i da ga mi besplatno dijelimo svim hrvatskim građanima, jer će to biti najveći razlog pobjede HDZ-a, jer taj program ne valja ništa. Program SDP-a ima 2 karakteristike. Jedna je, i o tome govorimo zadnjih mjesec, 2 dana, i nastavit ćemo i ovdje u Dubrovniku. Jedna je karakteristika da žele nametnuti nove poreze hrvatskim građanima. Pričaju o porezu na imovinu, o porezu na kapitalnu dobit. Pričaju o porezu na jednu, ja bih rekao, 2/3 hrvatskih građana. Jer to što namjeravaju, to je 2/3 hrvatskih građana. Porez na kapitalnu dobit, i to ćemo reći ovdje u Dubrovniku, nije porez na kapitaliste, nego porez na svakog od vas, na svakog od nas koji ima štednu knjižicu u banci, koji štedi i na kamatama zaradi, i sad na te kamate na koje je zaradio bi mu SDP opalio porez. To je prvo. Drugo, sad smo vidjeli da je 356.000 hrvatskih ljudi, hrvatskih građana kupilo dionice Hrvatskog Telekoma. Da je prije godinu dana 56.000 kupilo dionice INE. I svima njima, ako zarade na dionicama, SDP bi, ukoliko osvoji izbore, opalio novi porez. Onda imamo 4 obvezna mirovinska fonda u koji uplaćuju svoju članarinu 1.350.000 hrvatskih građana za mirovinu. Ta 4 obavezna mirovinska fonda su dužna s tim novcima oploditi ih za svoje članove, za tih 1.350.000 hrvatskih građana. SDP namjerava, ako pobjedi, a to ćemo im spriječiti,
ako pobjedi, uvesti porez i naplatiti porez i na te obavezne mirovinske fondove koji idu u prilog 1.350.000 ljudi. Imamo u Hrvatskoj 80 otvorenih investicijskih fondova u koji ulaže 150.000 hrvatskih ljudi, hrvatskih građana i njima ako zarade nešto on bi opalio porez. Dame i gospodo, pa vas ja pitam sada, zbog čega SDP želi barem polovicu hrvatskih građana nametnuti im nove poreze? Mi iz HDZ-a poručujemo i članovima 4 obvezna mirovinska fonda i članovima 80 slobodnih otvorenih investicijskih fondova i svim dioničarima INA-e i Hrvatskog Telekoma, ako glasujete za Hrvatsku demokratsku zajednicu neće biti novih poreza, imate naše jamstvo, imate našu potporu za to i tražimo od svih ostalih da nam se u tome pridruže. Glas za SDP je glas za nove poreze u Hrvatskoj. Glas za HDZ je glas za to da nema novih poreza. Tu moramo biti jasni jer je došlo vrijeme i u Dubrovniku, i u Konavlima, i na Korčulu, i na Korčuli, Mljetu, Lastovu, Pelješcu, u dolini Neretve, u Splitu, bilo gdje u našoj 10. izbornoj jedinici, da počnemo govoriti o onim temama koje zanimaju naše ljude. Velike nacionalne političke ciljeve smo ostvarili i tu nećemo dati da se dira ništa, da se diraju nikakve svetinje hrvatskog naroda, ali sad je vrijeme da se okrenemo onome što zanima naše ljude, a to je veća plaća, to je veći standard, to je kako prehraniti svoju obitelj, kako djeci omogućiti školovanje, studentima besplatno i učenicima srednjih škola i osnovnih škola, dragi prijatelji, besplatne udžbenike. To su pitanja koja nas danas zanimaju. I zato, rekao sam malo prije, pa moram učiniti ipak jednu digresiju, da neće biti govora o velikim nacionalnim političkim temama, ali moram jednu spomenuti. Jednu koja mi je posebno na srcu i spominjem je i govorim o njoj u svakoj prigodi, pa i na našim mini saborima u svih dosadašnjih 9, evo ovo je 10. jubilarna naša sjednica, odnosno naš mini sabor, a to su Hrvati iz Bosne i Hercegovine. Znam da ih ima i ovdje, pa ih posebno pozdravljam. Što je program SDP-a? Program SDP-a je da Hrvatima iz Bosne i Hercegovine, ali i Hrvatima iz iseljeništva, a to su dvije kategorije, zabrane pravo glasa. A ja ih pitam, a gdje ste bili drugovi 1991. kada je Hrvatska bila u opasnosti i kad se borila za golu egzistenciju i za golo preživljavanje, kad su prvi u pomoć u obranu Hrvatske došli Hrvati iz Hercegovine, iz Središnje Bosne, iz Posavine, kad su došli braniti Hrvatsku zajedno s našim momcima ovdje u Dubrovnik, kad su četnici bili na Srđu ovdje i kad su napadali grad, zašto im tada niste rekli ne trebate nam vi Hrvati iz Bosne i Hercegovine? Zašto nisu rekli iseljeništvu ne trebate nam slati svoje sinove, mi ćemo sami obraniti Hrvatsku? Zašto nisu rekli iseljeništvu ne trebate slati novce za naoružanje Hrvatske kad smo imali embargo Ujedinjenih naroda? Zašto tada niste rekli hrvatskim iseljenicima, zašto tada niste rekli hrvatskom narodu iz Bosne i Hercegovine ne trebate nam pomoći? Ne, tada su šutjeli, a danas kad je Hrvatska sigurna, kad je, kako reče Luka, najčvršći naš međunarodni položaj od postanka Hrvatske, upravo kroz naš ulazak u Vijeće sigurnosti, ali i kroz, evo na korak 2 od NATO-a i Europske unije. Dame i gospodo, danas nam Hrvati iz Bosne i Hercegovine ne trebaju, danas oni ne trebaju glasovati, danas nam Hrvati iz iseljeništva, iz Njemačke, Amerike, Kanade, Čile, Argentine, Australije ne trebaju, iz Švedske, a jučer su nam trebali. Neće to ići. I zato glas za HDZ, glas je za sve Hrvate diljem svijeta, bez obzira gdje se oni nalazili. Dame i gospodo, hrvatski narod je imao tešku povijest. Ja inače
ne govorim o prošlosti i tražim da se prestane raspravljati o prošlosti, posebno kad je riječ o podjelama, jer podjele su nas puno koštale u prošlosti. Ali ne smijemo prošlost zaboravljati, ne u njoj živjeti, ali se nikada nje ne odreći, niti je zaboraviti. Jer kaže jedna stara mudrost, onaj narod koji zaboravlja svoju prošlost, ponavlja svoje tragedije. A mi smo ih imali jako puno. Prema tome, imali smo tešku povijest, imali smo tešku prošlost. I ta povijest i ta prošlost je bila glavni razlog da je hrvatski narod raštrkan po svijetu. I zato danas na našem naraštaju, koji je privilegirani naraštaj, mi jesmo privilegirani naraštaj, dame i gospodo, dragi moji prijatelji, jer smo doživjeli to za što su mnogi dali svoj život i prolili krv, a nisu doživjeli hrvatsku slobodu i samostalnu hrvatsku državu. Dakle, jesmo taj privilegirani naraštaj, ali to tim više je naša odgovornost da svim Hrvatima diljem svijeta kažemo da su uvijek dobrodošli i ako imaju hrvatsko državljanstvo, glasovat će na hrvatskim izborima, bez obzira što porez plaća u Novom Zelandu, jer nije porez kriterij kada će koji, gdje i kada glasovati. Kriterij je hrvatsko državljanstvo i svi hrvatski državljani su jednaki pred hrvatskim Ustavom. To je jedini kriterij koji mi priznajemo.